još jedna tema. U sklopu sankcija Rusiji, ja nam je izvijestio da od sigurna obustavlja isporuku sirove nafte Srbiji. Podržavate li takvu odluku? Naravno, to je odluka donesena u sklopu konsenzusa celokupne politike prema Rusiji, dakle, poticati čin agresije na drugu državu je, mislim, da je nešto što je neprihvatljivo svima nama i u tom kontekstu, naravno, da svaki onaj potez koji će doprinijeti kažnjavanju agresije je dobrodošao. Naravno, sada je možda i kasno razgovarati zašto se nisu primijenile neke druge metode ranije, zašto se cjelokupno stradanje nije izbjeglo. Mislim da smo svi svjesni da je bilo mudrosti i strpljenja da se to moglo napraviti. Nažalost, nekom je bio interes gurati stvar u pravcu rata i sada imamo jednu veliku